danas jedno specijalan, specijalno specijalan kontent jer sam ja danas specijalno raspoložen da kenja pojeju u dva ujutru na plus 50 da ljudi moji moja jaja moja rođena jajca iz tečnog agregatnog stanja pretvorila su se u čvrsto agregatno stanje jer se kuvam ljudi, gorim znojim se, brate mili znoji se ovo moje zbi svinsko telo, da što mi dođe da se skinem go i da snimam ovaj video potpuno go. <laughs> ako želite ljudi moji i ako složi moja velika glava i moje golo zmisko telo, bacite lajko. Like ako ovaj video pređe hiljadu lajkova like i do kraja nedelje pređemo 22k, ja otvaram Oli da vidite moje Johnnyevo zmisko telo i moja tvrdo kuvana jaja. <laughs> Vtf, pa, moliš šta ja kenjam, baci like srednjim prstom i mnogo vas volim i mnogo me ložite, brančo. I evo, dragi ljudi, u KS je naš jedni da u svemiru, trenutno ljudi moji pola dva ujutru, a ja u pola dva ujutru kao da... <gled> tako se ponašam, kao da bi je dao neko dve vijagre i kao da sam pošmarko sedam kila kokaina, sedam <gled> kila brašna kao da sam ubacio u sebe, tako se ponašam, ponašam se gore nego dete od dve godine koje pustiš sam da ide u prodavnicu i koje bi pojelo sve što vidi u pro davnici tako se ja, ja, ja ljudi moji ovaj, <laughs> osjećam u dva i 3 sujutru i osjećam se, brate mili, nekako razumeš da sam u posebnom haipu u posebnom gasu, ali bukvalno kao dvete, dete od dve godine ušao sam u je i bukvalno ću sve živo ljudi moji da otvorim ovoj prokletoj igrici, sve moguće pikove, Division Rivals nagrade, sve moguće Dynasty pekove, sve moguće Legendary pekove, sve veću danas da otvorim, brate, koliko toga otvaram, na kraju ću otvoriti i burek džinicu kod Džonija. <laughs> burek <Burekđinica> kod glavanjotija, vtf, <laughs> molim. <sighs> Uh, <laughs> kako ja volim ove je, kako mene ovo posebno loži, koliko vi mene svi ložite, ako ja vas ložim, bad like, srednje prste, vas ja brat volim, sve, ja su brat obožavam vas sve, ne znam ni šta da pričam, ne znam ni šta kenja, molim te, Johnny, prestani da kenjaš i otvaraj pekove, otvaraj pikove, danas planiram da otvorim sve pikove koje postoje u igrici, za početak ćemo otvarati ove top 500 pikove i iskreno imam samo dve želje, da dobijem 101 Ronalda i 90. 99 mesija, trenutno koliko sam video na marketu, oni su najskuplji ubedljivo, tako da molim vas, jej bogovi, pokinjajte me, please! Ako dobijem iz ovog eh, top 500 pika Ronalda, života mi moga, ima da pljunem šlajmaru ovde, direktno na ovo moje veliko čelo, je benti ti život, koliko ovde bubuljicu imam, majko, mila rođena, e, moram iscijediti ovu bubuljicu, vtf, molim! <laughs> ali ima da pljunem ovde šlajmaru, ali bukvalno, ljudi moji, ja kad ovako uradim i kad pljunem u vis šlajmara će se vratiti dole razumiješ da sve što ide gore to se vrati dole to je ovaj, ovaj fizika <laughs> molim uči fiziku molim, ali bukvalno ljudi sad zaustavite video i pljunite gore i sačekajte čekajte <laughs> se pljumačka vrati u facu moram prestanem da serem <laughs> <laughs> Više nikad ne snimam klipove u trijutru, od sad ću da snimam klipove u pet popodne tad sam smiren, tad sam ono normalan, please pokenje me, molim te, poseri me. <laughs> Tačno, se smemo, tuge, da ne bi plakao od smeha, <laughs> VTF, molim. A ne znam, ne znam, ali mislim da ni jedna od kartica uopšte nije skupa. Moram proveriti cene, mislim da je Trezegije najskupi, ali neću ovdje trenutno ništa da diram, jer ne znam šta, šta, ne znam, u stvari moram prvo provjeriti cene. Idem da proverim prvo cene, potvaram još jedan, mogu ja odmah da otvorim još jedan pik, ili ne mogu. Izgleda da ne mogu, mislim da ne mogu. Ma uzet ću trezegija. verovatno Trezegea najskuplji. Ma neću se za me, idem da proverim cene. E, ili da uzem Trezegea. Ma uzet ću trezegija. znam da se se sjebo, znam da sad svi pljujete i govorite Johnny Konjino glavata, si normalan, što nisi prvo proverio cene, majmune jedan debilni. Boli me uvo, brate, ja samo jurim Ronalda. <laughs> jurim debelog Ronalda i jurimo Mesija. Please, jej i pokjenjajte me. Daj da zalepimo ovde šlajmaru, daj da Vrištim kod curica da probudim komšilu u trijutru da mi zovu komunalnu policiju da idem u... Uh, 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 ne, ne, dobio sam sva teška sranja. A u, brate, ali ja izdaću da ću vrištati, brate, da, da zovu komunalnu policiju da me vode u zatvor. <laughs> Zato što sam ovdje dobio 101 Ronalda, vredilo bi realno zbog 101 Ronalda ići u zatvor ali ovako ne vredi ništa. Ja ne znam koga ovdje da uzem. Uzeću Robertsona, jer je najveći rating, verovatno je možda i najskuplji, jer je zato što je levi back, verovatno sam se sjebo i verovatno sad svi govorite, Johnny Majmunčino jedna, konjino jedna, debilna, brate mili, šta ti ovo radi, šta ti otvaraš. Ali danas sam baš u posebnom hajpu. Posl pa kasnije ćemo otvoriti i to 50 pik. Kasnije, ljudi moji, jel imamo još toliko toga da otvorimo da je to neverovatno, da je to nehumano, da to nije normalno. Prvo ide na market da pro prodamo od vas ranja. Ja se nadam da to nešto i košta. Da to nešto vredi. <laughs> A nisam ih ni pokupio. Ja nisam, ja sam izgubljen. Ja, ja, ja sam prosto izvinjavam. Ja, ja ne znam šta ja radim, brate. Ja... <laughs> <laughs> moram malo da se smirim, da se opustim. Izgleda da ova toplota, ovaj znoj, ovi komarci što su došli iz Afrike, brate, preneli mi neku bolest, neku polnu bolest, ne, ne, ne razumeš? Nešto mi je prenelo. Uh, <laughs> šta ja serem? Ali, brate, ja se nadam da ovi nešto košta. Ja se nadam da ovo možda se proda za neku pristojnu cenu i da ću nešto 21 milion i 30. Čak je Robertson skuplji od ovog jadnog trezegeja. Čak je Robertson... Ček da vidim ako ga... Možda ako ga ran kapuje, možda je još skuplji, brate. Jel mi treba lova? Treba mi keš. E, košta će 42 milijuna. možda ću ga čak i rank upovati, ja to ćemo kasnije da vidimo. Ako njega rank kapujem ne košta ništa, tako da Trezege instantno odma ide na transfer listu, je ben je mater, brate, El moguće kad ja otvaram pikove, vi spuštate cene, prodat ću njega za 30, boli me uvo, znači stavit ga za 33 miliona, znači ne mogu ja sad tu da, da, da ga rank kapujem bez veze, znači 33 i 600, a e, ne možeš, 33 400, ne možeš, si je pokvaren, to, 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 sve Smradovi u jeju, razumeš? To ne daj, Bože, brate mili, je ako se svi slučajno nekad zapuslite u jeju, molim vas, <laughs> dajte otkaz odma, a mi nastavljamo dalje da otvaramo. Idemo u story, idemo u story. Sad želim instantno da otvorim Division rivals -e. Imam 3000 hiljade i po ovih Division Rivals poena i otvorit ću ovaj pek od 95 do 101 pek please, je bogovi, znači, aj, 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 molim vas, aj, budite dobri prema meni, ajde, je, jedno me ispuštuj. ajde, toliko godina otvaram pekove, toliko godina snimam ovaj jadan kontent i svaki put dobijem teška sranja, nikad ništa ne, do, ne dobijem kako treba, please, aj mi daj Rio Ferdinanda i to je to je, baš mi treba neki dobar centralni beka, Rio Ferdinand je najbolji centralni bek trenutno u igrici, tako da please je yeah, bogoj trošim mojih zadnjih 3 i po hiljade i mojih jedinih 3 i po hiljade divizija rajva spojena i molite boga da ovdje nešto dobijem please bogovi je yeah, pomolite se svi sa vašim bratom glavanjotim držite mi fige molim te daj mi dobra volka od pokinje me poseri me daj molim te a u, brate a u nemoj 30G, molim te nije defanzivni kante kante molim te ja ću da umrem, ja ću lično da se ubijem, instantno ima mi vene da prerežem. Dobio sam crno čudovište, dobio sam monstru Makantija. Jej, sve vas volim u jeju, brate, lično ću da se zaposlim u jeju, da vam čistim, brate, tamo imam da bude čistačica u jeju. <laughs> <laughs> oh, oh, oh. Kog se ja bolestan, se ja ne? Psihijatrija, vrate, au, me pokenjo, brate. au, kako volim što me pokenjo. Ne znam gdje ću s njim u prvoj postavi, ali bit će sad zanimljivo. Biće sad zanimljivo, sad sam još u većem hajpu, još u većem gasu, brate, <laughs> još mi se više otvara. Uh, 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 uh moram uh, instantno da otvorim ove ovaj pekoje 3K, jer će se restartovati za 15 minuta, kad se restartujem, još ćemo otvarati pekova, tako da bit će totalno ludilo. paćite like, srednji prsto, podržite vaše brata glavonjotije. Idemo peko 3K ovde, još da me pokenja Rivaldo ovdje, razumeš? Da me ovde Rivaldo pokenja. To je to. Gasi vešalicu, motaj kablove, instantno ću sebi i levo i desno oko da izvadim, brate. <laughs> ima da ako dobijem Rivalda. Instantno ima da se iserem, ima da se pokenjam, brate, moj već si šulio ako ovde dobijem Rivalda. Ako me ovdje toliko onako usere, brate, znači, instantno plizije, od Znači, double walkout i to neki bolesni walkout, pokenjaj me, useri me, daj mi ga, molim te. Ok, Argentina, uff, striker, možda u... a ne, pa ne može da bude 99, Messi, brate, ne može, 98, Vila, 90, svi hashtag Johnny, useranko, <laughs> <laughs> kako je Kenja. Lepo me Kenja, iskreno. 98. nije toliko ni loše. Iako je realno mogo da mi da možda i Mendija. Jer bi bilo prelepo da mi je dao ovog Mendija. Vidi pisaču. Možda ću čak i kupiti ovog Mendija. Sad ćemo da vidimo polako. Samo lagano. <laughs> samo lagano. Doni peko trika. Evo ga peko trika. Ovo je ljudi moji 95 do 101 pek. Imamo Vijeru. Imamo uh, Ferdinanda. Brate, kad bi mi dao Ferdinanda. Uf, kako bi voleo da dobijem Rija Ferdinanda. Pa to nije normalno. Normalno. Ajmo, ajmo dok me kenja, dok me sere, <laughs> dok mi je ova ruka sretna. S ovom rukom sam danas na brisao guzicu i zato mi je ova ruka sretna. Jedan kroz jedan. <laughs> please, please, molim te. To, to je taj pek. To, tu, tu ga želim. Tu ga, tu ga hoću. Ajmo, tu ga želim, tu ga hoću, tu moram da ga dobijem. Please, please, please. Holandija, okej. Okay? defanzivni vezu, je neko teško. Au, aj za, au, au, brate, ovo je baš teško. Uh, ovo je baš jadno. Uf, i je, uh, <laughs> sad mi je ugasio. <laughs> mi se sad ništa ne otvara, e. ti da mi je. ti dobio sam a dosta je, brate, dosta što je, dosta od ijeja. Idemo da otvorimo i ovaj pek, a pre toga ne znam da li imam za ovaj pek. Otvorit ću ovaj jedan, imam, imam, imam za ovaj pek, izgleda da imam. Au, ne znam da li sad uzem da otvorim ovaj pek, ne znam je li pametno otvorit ću ga boli me realno ovo možda baš dobijem ovdje nešto možda me baš ovdje pokinja sto rio Ferdinand, možda me baš ovdje ono usere nešto bit će walkout, please, budi dobar volko, please, zavrišni, engleska centralni centralni cent... ne sijam pa ne iz foresta jebo te otac jebo ti opet moj brat <laughs> moj brat blizanac, moj brat. A realno imamo isti nos, brate, pogledaj tu nos, pogledaj moj brat blizanac, pogledaj taj nos, to je to. To je to. <laughs> ja moram ovog čovjeka upoznati. <laughs> kakav bog je, kakav doktor, ja ne mogu, brate, kako meni je i ne poštuje. Jeste vi videli ovo, brate, pa to je čisto nepoštovanje mene, mene kao ličnosti, mene kao čoveka. U, brate, a ubrate. brate. Ode postoji šansa da se dobije 97 plus kartica. Aj molim te me po seri. aj me molim te Pokenja i daj mi Rio da da što mi treba iskreno centralni back. Uh, možda i vjera. Možda vjera ili Rio Fernandan. <laughs> molim te daj mi konetinu, please, Pokenja me. Ajmo je bogovi. Budite dobri prema meni, budite pravični prema meni. Sad me pokenjajte. Sad želim nešto da dobijem, please. Molim vas. Molim vas, some... Engles centralni, molim te centralni. O, oh, ovo je nije normalan. Ne kempal, pa ne kempal, ne kempal. Pa ne on, pa zašto on jebo vas? Pa ne, ovo je, stvarno nije normalan. Jao, šta mi re, ja sam izdario kvjerni dan, mi. Jao, ja zboravio da ima ovo džubre, pu džubre jedno. <laughs> Jel' moguće da je kempo Evo, brate, zamislite ovdje da je bio Rio Ferdinand. <laughs> oh, tačno bi umro. El moguće da je Kempul. Nema vezu. Dva Kempula. Pa me jebeš i dubl ovo, je, ovo je tačno skem, brate. Ovo je skem od jeja. Oh, kako me jej ubija. Ovo je, na, je namjerno. Pa vi niste svesti koliko je ovo namjerno, brate. Ovo je jej. Pogadi mi se koliko su pokvareni jej kako me skemuju, ubijaju me. <laughs> kako oni ovo veli vole da rade, brato to nije normalno. Dva kempala sam dobio. A, u, sine, ima da ih diskardam sad instantno. Što nisu tu bila dva Ria Fernidan, da slučajno ne, daj bože jej. Ne, ovaj, ovaj Legends event, o, oh, kakvo sranje od eventa, brate, ubilo me, ubilo me, nije mi sad dobro, nije mi više do života, iskreno. Ali nema veze. idemo u dajnosti. Idem u Dynasty, u Dynasty imam još dva dobra peka. U Dynasty ljudi imam 93 plus pek, koja kartica, ta kartica može se proda. Razumeš i ovo mogu da prodam, tako da, ho, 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 please. Ajmo, ajmo, 93 plus pek, ovdje sam prošli put dobio 99 Larsona, kojeg sam prodao za 50-60 miliona na drugom akauntu. Tako da, aj mi daj ovdje Rivalda koji košta 200 miliona, sine, prodat ću ga instantno, znači na keca. Please, please, daj mi ode baš nešto skupo. Biće walkout, bit će, neće biti ikona, bit će nešto obično, neko teško sranje, neka 93 trojka jadna, nešto što košta 5 miliona, glame već boli, 94, Johnson, jao, Johnson, sine, 10 milki, pa ne vrediš ni... Ne vrediš ništa. Ne vrediš, brate, ni tepsi u bureka. Ne vrediš ni čevap, ne vrediš ništa, brad. baš ne vrediš ništa. Ali imamo i ovaj untradeable pack, ovaj untradeable, ovaj 96 do 101 pack, tako da... Molim te, <laughs> baš te jako molim. Poseri me, pokeljaj me, molim te, molim te, ajmo jej, ajmo jej, to je to. Ovo je, ovo je isti pack kao onaj pack uh, u, od u otrika. Ovo je taj pack od 3 ali ovdje će izaći Rivaldo instantno. Gledaj ovo ikonetina. Не ќе биде икона, биде класичен неки француз, леви, менди, моли, реално? Ел могуќе ово? Ел ово реално? Па шта ми раја? Фри пек из фри пека и шта ја дик ја добијам што вора менди-а? Мене ни е добро, брате, ја ќе пасти у НСС, сине моји, што е ово, брате? Си хеште Джони у сранку, како ме усрао, како ме покијањало, аааааааааааааааааааааааааааааааааа Au brate, au kakav pek opening, au sine, šta ste vi sad ovdje vidjeli, brate? Ovo je nehuman, ovaj kontent je nehuman, ovaj klip, pa ovo treba, sine, da se klipuje, brate. Ovo je nerealno, e, ne, ja moram raditi šortove pod hitno za ovo, ovo, ja, danas šta sam sve dobio? Pa to ja u nareneh četiri života neću moći da dobijem. Znači, nema šanse, brate kako me lepo pokenjalo, kako me još ovu govno da prodam, daj Bože da možda se proda, možda se proda za 9 miliona, sine letiš instantno, ne zanimaš mu uopšte i sad njih trojica sine moji da se prodaju, evo prodala su se sva trojica brate, ja sam čak sad i u profitu, imam trenutno 400 miliona jer sad kad svoji prodaju sine moji, pa to je 50, 56 milki, 50, samo 6 miliona poreza, dobro je, dobro je, <laughs> nije 10 miliona poreza, 56 milki i trenutno sam na 461 milku, a u brate kako lepa lova Kako lova sipa Kako mi se ovo sviđa Kako me ovo loži Brate ovo nije normalno Ali šta me sve danas usralo Šta me sve danas pokenjalo Brate ovo je, ovo je nehumano Iskreno ovo je baš mnogo dobro e, I sad šta raditi brate, Meni je trenutno tim 102 over Realno ja, ja, ja sad instantno napadam 110 over <laughs> Šta sam sve dobio Napadam 110 over Majke je mila rođene uh... Bellingham. Bellingham će da leti, mora da igra kante. Ne zanima me ništa, brate. Znači, mijenja formaciju 4-3-3 sa holding. igraće mi kante, makar crko, makar umro, ma makar, brate, mili. Znači, ono, razumeš, jebote, Bellingham, Bellingham će sine moj na klupu. Gde mi je kante? Kante, prva postava, instantno, e, Kante, brat moj, Kantolina. Trenutno smo 101 ovr, ja kad rankujem Kantea, mislim da ćemo se vratiti na ovr, još plus imam novog levog beka i realno, ljudi moji, imam 400 i nešto miliona koje možda se potroši, tako da, brate, mili, prelepo, prelepo, uh, Kante moj prelepi. <laughs> Čak je bilo pominjanje da će možda da dođe u atletiko što bi bilo realno, bilo genijalno, ali doveli su onog glupavog Galagera, ali ajte ajde, nema veze. <laughs> fiziku, fiziku ću da mu nabijem, brate, da bude najjači ikada. Brate, sad ću ga istrenirati, napravit ću od ovog čovjeka čudovište, zver ću napraviti. Mislim, on je ovako prelepa zver, prelepu čudovište. Pogled kako izgleda, pa savršenje, brate. S samo si mi iskreno ti trebao. Samo mi je trebao genijalni defanzivni vezni. Ti si genijalni defanzivni vezni i to je to. To je to. I, I tačno mi je falio taj levi bek. I sad ćete vidjeti šta mi još fali, ali brate mili, o, ovo mi je tačno falilo, brate. Napravio sam do ovog čovjeka. Au, brate, au. ovaj čovjek će mi za uvek ostati u ekipi. Ne zanima me, brate. Možda se pojavi bolja kartica od njega. Taj čovjek će mi za uvek ostati u ekipi. Čovjek je savršen. Trenutno mi tim vredi 4 milijarde, što je genijalno. Znate šta treba? <laughs> Grimaldo treba da leti napolje. Umjesto Grimalda dolazi Mendika. Mendika kako me pokenio Mendika, Mendika izgleda da, ja mislim da je Mendika trenutno najbolji levi bek u igrici. Mislim, realno kad pogledaš njegove stace, brato kartica genijalna. Čok ima 107 pisaču, brat, ima 97 defendera, ima fiziku, ima sve, savršena je kartica. Još ja sad kad ga rankujem na 102 over, bit će genijalni levi bek. Taman ne moram da kupujem novog levog beka, taman mi se potrefio Mendika, kako me pokenjalo, koliko volim ovu igricu, koliko mene ovo igra radi, koliko me igra loži, ovo nije normalno. E, to je to. <laughs> to je to, brat moj Mendika, genijalna, savršena kartica. Ne znam šta da mu stavim, balans. Mislim da ću mu staviti balans. Ono, nemam pojem, ajde, sam mu tuko. 102 overa Mendika i njega ću da istreniram. Brate, bit će još veće šudovište, trenutno je baš ozbiljno dobar baš ozbiljno ljak, idemo na deseti rank, trebao sam prebaciti rankove, glup sam, glup sam, trebao sam treninge prebaciti, ali ju, 119 pace, 100 dribbling, 109 defensiva i fizika, kakva karti, čovjek ima skoro sve preko 100, 7 shootinga što mu realno ne treba, sigurno mi neće on šutirati, i dalje sam 102 over, fali mi right back, pod hitno moram kupiti novog right backa i eventualno novog golmana, ali ja ne bi da diram mogu uh, mamu Kemišvilija, jer on čovjek sad došao u Liverpool. To je moj golman, Liverpoolov golman, razumeš? <laughs> Mislim, nije još došao, zvanično je kupljen, ali neće se ove godine ovaj igrati, nego tek one sljedeće, tako da ne znam. Uh, Demi Grimaldo Ja bi s Grimaldo da prebacim transfer tokene Na Mendiku Je to moguće? Izgleda da je moguće Ja bi to sve prebacio Da od Mendike napravim još veće čudovište Hajde prebaci ga Da ti ga ja ne bi prebacio Prebaci ga Ne znam koliko će prebaciti Pa dobro Dosta je prebacio Mendi je sad još veće čudovište I moja ekipa Brate Ja mislim da je ovo genijalno Ja mislim da je ovo savršen tim Brate Ja mislim da ja bolje od ovoga ne mogu. Sim da kupim novog right i idem da vidim šta ima od novih right backa, ovaj video traje 20 minuta, brate, šta je ovo, ovo je najbolji 20 minuta u mom životu, majke i mile rođene, ovo je moj najbolji video ikada koji sam u životu snimio, života mi moga, pa ja u životu nešto bolje nisam snimio, majke i mile rođene, preznovio sam se, nije mi dobro, isplatilo se, još da sam dobio Ria Fernanda iz onog peka, pa to bi bilo to to, da? Danas bi dobio sve što sam htio, iskreno. Ali nema veze, nije bitno. Bitno je sad da kupimo možda Rajpeka. Sad vidim šta ima na Rajpekovima. Vi pišite u komentarima kojeg Rajpeka da kupim, kojeg vi koristite. Koji je najbolji? Realno najbolji je Alberto. Alberto Carlos je najbolji, ali i brate, možda je Spilicueta. I možda da čekam uh, ovaj uh, retro star event, možda dođe baš neki dobar ride right back, a nemam pojma, blage veze nemam iskreno, ja, ja, ja sam lud, ja ne znam šta da uzmem, ja mislim nije ni bitno, <laughs> totalno je nebitno, ja bi da promo ovaj moj novi tim, ali ja se nadam da je neko od vas aktivan u tri ujutru, možda je neko i aktivan, u brate, brate moj, ko si sine? Ja sam mislim da ja imam najbolji tim ikada, ali ovaj brat, <laughs> debil brat, debil, <laughs> bate, debil, bate, legenda. A, u, a u, šta, šta je ovo, bra, ovo nije normalno, brat, ovo je ljubi, brat, ovo je ludilo mozga, brate, kakav čovjek tim ima, šta je, bro, ja sam mislio da ja najjači tim ikada, brate, ovaj lik i ovaj lik, gle kakve čovek, eki, gle ovaj Armin Peles, ne znam ko si sine, ali brate moj, šuri, brate, šuri, gledaj ovaj tim, u, ubija kakav čovek tim ima, kakvu čovek ekipčinu ima, brate, pa on nije realno, on nije normalno, je. Viti ovaj pro game, games, lb, velik post njega, ne znam ko si sine, ljubiti brat, čovjek igra 4-3-3, a tek što lik ima Krojfa, Saku, De Vitinja, Olma, Viti, Odbrane, Rajtka, Kanavaro, pujo, Ake, brate, meni, meni, meni se ovaj njegov tim mnogo sviđa, Uh, ne znam ko si, ali molim te, <laughs> javi se, daću ti sve moje akaunte, samo da mi daš ovu ekipu, <laughs> da probam ovaj tim, da odradim makar reveal ove ovaj ekipe, ovo nije normalno, vidi ovo golma, brate, 105 olmo, ovo je nerealno, majke milo rođenje, kakav čovjek tim ima. Brate, onda, a ja se hajpam i palim se da imam najjači tim ikada, kad vidim što ovi ljudi imaju, brate, gledamo ovaj moj jadni tim, u moje jadno 102 sranje ali realno fali mi, fali mi umjesto Bremera, Bremer, novi centralni back i novi right back i novi golman i novi levi, left winger i right winger i novi striker. <laughs> Dosta toga mi fali, bit će, ovo zanimljivo, ali ja bi ovaj tim da probam. Ja, ovaj, ja moram ovaj tim da probam, razumeš? i ja ovu ekipu moram odmah da probam. Idemo igrat ćemo Division rivals -e. makar mi došli najjadniji protivnici, ne zanima me. Idemo da probam u Division Rivals-u, moju ekipu, moj tim. Moj novi, genijalni tim. Ja, ja to moram da probam. Prosto, to je jače od mene, razumeš ti mene. Ja se nadam da ovo sve snima, snima se. Bitno, uj, ovo ima dobar tim. Ovo isto ima dobar tim, ali mislim da je realno moj bolji. Treba sam staviti još nekog na klupu, ali nema veze. Dobar i Bellingham. <laughs> dobar i Bellingham na klupi. <clears throat> Dobro je bitno da se sve snima. Najbitnije mi je da se sve snima. Ne daj Bože da ne snimimo ovo, brate. šta danas sve dobio, brate. Kako me i jej, ubio me danas koliko sam imao danas sreće, pa ja u životu uvoliko sreće nisam imao majke, ja posle ovoga idem na neku kocku nešto, da dobijem još nešto, <laughs> aj dubijem ovog lika, da ga pobedim, brate, da ga ponizim, sine moj, ovaj lik ima dobar tim, ima dobar tim, ali ja mislim da ne igra bolje od mene, zašto sam ja profesionalac? U igra 4 4 tako da igra zanimljivu formaciju. Mendi, sine moj, da vidimo kakav si. Mendi, brate moj, ne daj da te probije. Dobro, je moguće sam primio odmah gol? Pa kako? Moram promjenim se i jog idiota. A u, brate, primio sam gol. nismo ni počeli, prelepo. <laughs> Kako sam primio glup gol, ja ne mogu. Aj, smireno, samo lagano i moram se da skoncentrišem. Moram pod hitno se skoncentrišem, ne smijem mnogo da kenjam. Moram da odigram najbolje štume, znači pod hitno. Ovo oh, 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 je kriminalno kako igram Bremer, bravo, bremer, doktore. Bravo, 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 dobro, spustimo dole, bravo, odigraj u gore, bravo. Uh, uh, Foden lagano smiri, bravo, evo ga, evo ga, protrči, protrči, prošao je, evo ga golčina, to je to, lagano, lagano, vraćamo se, znači, oho, oh, pa ne može mi niko ništa, bre, jači sam od sudbine, bre, šta ste vi mislili da će ovaj lik pobediti 5 -0? kako je krenulo, možda bi bilo 5-0, ali ne, vraćam se ja, jači nego ikad realno imam dobar tim, tako da samo lagano i moram da igram odbranu. Znači, ali odbrana mi je kriminalna. Ovo, ovaj bremer je jadan, znači bremera pod hitno moram da menjam, to ćemo da vidimo. Salibica, Mendy, Mendy je ovoga kante, prelepi kante, kako li gubi loptu, ja ne mogu, brate, si normalan kante, što mi ovo radiš? A dobro, kante ovo namjerno, razumeš, kante iskusan, razumeš, čuva loptu dok ne bude faula. Uh, mu dole, odigrat mu dole, Igraćemo kratke, razumeš, kratke pasove. Taktika je igrati kratke pasove. Taktika je dodavati se do prekosudna kao Pep Guardiola. <laughs> to je taktika. Taktika je da, da, pustiš njega, da izađe na tebe, razumeš, da bude nestrpljiv i onda mu napraviš, brate, takav napad da se lik usere, da lik ne zna gdje, je, razumeš? Kao, na primjer, sad. Razumeš, ovo je klasičan moj napad i sad sam izgubili loptu, moram i strajke da promenim, moram sve da promenim, ništa mi se ne sviđa. Saliba, op, ok, ne izlazi mnogo. Zašto ovaj Mendy izlazi toliko, nije mi jasno. Bravo, Guli, ti doktore, ti najbolji i strajkeru, štoperu, <laughs> najbolji vezni igraču ikada. Ali bukvalno ovaj Guli je savršen, znači savršen Sad neću, u stvari odigraću dole, jer je lik otišao ovamo, tako da lik je debil. Mendy, Mendy, Mendy mi se nekako loše pokazao. Izgleda mi, bio bi bolji Grimaldo, majke mi, Gulit, Gulit, brovo, prelepo, prelepo, evo ga, gulice se spustio, gulite dole, samo dobar ubačaj, dobar ubačaj, uf, nije uspio da preskoči, a, brate, kante, kante, vrati se, kante, jel ti uopšte igraš u odbranu, Mendy, dobro, dobro, poluvreme, 1-1, jedan, jedan. u drugo polovreme će ući Bellingham na strajkera i to je to, ja mislim da ću Belingima na strajkera, Ronaldo mi se nekako slabo pokazuje, ako ga obožavamo u njegu karticu, ima odličnu kretnju i sve, ampak ajde, ajde, promovimo drugo polvremeno drugače, mislim ono, mislim ono, mislim ono, bremer, bremer, kante, kante, smireno, lagano, lagano, lopte kot ruiza, ruiza, kante, lepo, gulit, dobro, fouden, fouden, samo ga ukreni, bravo, fouden, doktore, ajmo fouden, ajmo fouden, samo smiri, samo smiri, dobro, bravo, spustimo, bravo, evo ga dole, bravo, još dole, ajmo kante, to je to, kante, golčina. Kante, čudovište, zever, kakva akcija, kakva dominacija, kako, kako sam ovo profi odradio, znači, brate, svaka mi čast. Samo sad da ga ne primi, da se sačuva rezultat i to je to. 2-1 je trenutno klasa, brate. Zna se ko je klasa, zna se ko je bog. Pravo, Vargas doktore, uzeo loptu, nije dodo, ali nema veze, u dobro lopta napred. Bravo, saliba, doktore, kako je ovo dobro odradio, znači ja ne mogu lopte kod Gulita, Gulit, Gulit, bravo, šta će mi Rio Ferdinand kad imam Salibu, znači, realno, šta će mi Rio, bravo, lepa lopta, bravo, idemo po treći gol, iskreno, idemo po treći gol, lepo, kako lepo igram, pa ja ne mogu, evo u životu ovako nisam igrao, op, bravo, kante, bravo, bravo, idemo, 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 znači, idem da ga izvozam ko ništa, kante, tvoje gol, Pretero sam, pretero sam, teo sam kante da da još jedan. Pretjerao sam, sad čovjek ima kontru, ma neće nigde, bravo, Mendi, samo smiri, samo smiri, pa Mendi, je si normalan, bravo, dobro je, gulit, kante, kante, smiri, kante, brat moj, koje ko je to iskustvo, kakva je to, vidi koja to klasa, brat, kako ja njega obožavam, znači to nije normalno, koja je klasa ovaj kante, lopte dole, bravo, bravo, Foden, doktore, Smiri, smiri, Au, dobro, ne, ne, nu, u, uh, nije prošlo, nema veze. Mendi, molim te, vraćaj se u odbranu. Bravo, Ruiz, doktore, Ruiz, ti bože moj. Dobro, dobro, lopta, dobro, smiri, bravo. Do kraja se dodajemo, realno imamo rezultat, sine, ima se dodajem, boli me, uvo. Koja sam ja, pičketina, vtf, to je to, ljudi, klasika, 2-1, dominacija. Kante se pokazao genijalno. Kante, savršen, brate, Kante, najbolji ikada, bukvalno, ja sam vratio kameru, ja sam sve u redu, Kante, najbolji ikada, znači, Kante, bog. Uh, Mendika tu i tamo, moram izgledati s njim da se poklopi, nema pojma, Kante, bog, Kante, bog. To je to, iskreno, za ovaj video, hvala što ste gledali ovaj video, vidimo se nekom boljem kvalitetnije video, čao, doviđenja, prijatno.